U Policijskoj upravi Osječko-baranjskoj novinarima su predočeni rezultati kriminalističkog istraživanja odsjeka kriminaliteta droga koje je rezultiralo otkrivanjem laboratorija za proizvodnju marihuane u obiteljskoj kući u Strizivojni. Jučer privedeni 36-godišnjak osumnjičen je za proizvodnju marihuane u kontroliranim uvjetima. Policija je naime u podrumu njegove kuće otkrila opremu s kojom je osumnjičenik postizao optimalne klimatske uvjete za proizvodnju ove biljke. U zadnjih godinu dana ovo je treći otkriveni laboratorij za uzgoj marihuane, no po prvi puta policija je u ovom uz gnojiva otkrila i pojačivač rasta kanabinoidnih biljaka. Tijekom razminiranja u polju u blizini Sarvaša jučer oko 16 sati i 20 minuta lakše je ozlijeđen 47-godišnjak iz Splita, pirotehničar zagrebačke tvrtke Doking. Očevidom je utvrđeno da je Splićanin ozlijeđen kada mu se u ruci aktivirao specijalni upaljač s detonatorskom kapislom. Na sreću, lakše ozljede dijagnosticirane su mu u kliničkom bolničkom centru u Osijeku, gdje mu je pružena liječnička pomoć. Nakon što je prošle godine uslijed povećanja stope PDV-a te uvođenja kriznog poreza minimalna cijena autoškola skočila s 4 na 5600 kuna, sve manje kandidata. Doduše, premda su vlasnici autoškola dobili 40% veći priljev novca u blagajnu, ostali su i bez 50% kandidata koji se osposobljavaju za vozače B kategorije. To su na svojoj koži najviše osjetili instruktori vožnje kojima je posao u Osijeku pao za 70%. Inače, cijena ispita u osječkim autoškolama, odnosno trošak za kandidata koji se sastoji od 30 sati teorije i 35 sati vožnje, košta 6.350 kuna. Osječki će HNK ovog ljeta obnoviti najnužnije elemente koji će u jesen ovoj najvećoj osječkoj umjetničkoj instituciji dati novi sjaj. Obnovit će se veći dio poda kazališne pozornice te izmijeniti tepison u gledalištu u području partera. Biće obnovljen stepenišni ulaz prema službenim prostorijama HNK te prema kazališnoj kavani. Također, prepoznatljivi foaje osječkog kazališta zasjeće obnovljenim drvenim podom. Radove izvodi tvrtka Taposa, vrijedni su oko 200 tisuća kuna. Valja napomenuti kako je radi uštede borove daske za novi pod pozornice izradila matična radionica stolarije osječkog HNK. U jeku ljetnog dijela sezone Bizovačke toplice sa svojih 300-tinjak postelja drže razinu od 40% popunjenosti svojih smještajnih kapaciteta, što je u okvirima proteklih nekoliko godina. Tijekom ljeta turističku ponudu nosi Bizovački akvapolis, čijih 10 bazena, 8 s običnom i 2 s termalnom mineralnom vodom, radnim danima u prosjeku posjeti oko 1000, a sunčanim i toplim vikendima čak i do 5000 kupača. Odgovorni u Bizovačkim toplicama ističu kako su obzirom na krizu u okruženju uglavnom zadovoljni trenutačnim poslovanjem. Sutra će prevladavati sunčano i vrlo toplo, ponegdje i vruće vrijeme. Ujutro će po kotlinama unutrašnjosti biti kratkotrajne magle. Puhat će slab vjetar, a temperatura zraka kretat će se od jutarnjih 17 do najviših dnevnih 29 stupnjeva Celzijevih.